Moram priznati da smo ove godine na Platku jako puno investirali. Prije svega to su kapitalne investicije Primorsko-goranske županije, jer je Platak jedan od strateških projekata Primorsko-goranske županije i ono što želim posebno naglasiti da je Platak u stvari regionalni sportsko-rekreacijsko-turistički centar. Više ga ne tretiramo samo kao skijalište, nego jedan prostor na kome želimo da se koristi tijekom cijele godine i iz tog razloga razvijamo sadržaje za cijelogodišnju ponudu. Otvorili smo prvi disc golf teren na području Hrvatske, zatim imamo te roštilje za iznajmljivanje, nekoliko platoa, go-kart autiće, veliko dječje igralište sa ziplinom, uređeno bočališta, evo ga upravo ste i danas imali priliku, dovršeno je kompletno parkiralište. Što se tiče ovog zimskog dijela, smo investirali u rekonstrukciju sve tri glavne žičare na području Platka. Dakle, radi se o vučnicama Pribeniš 1 i Tešnje i o sjedežnici Radeševo. Tu su napravljeni doista baš kompleksni zahvati gdje je i strojarski dio i elektrodio rekonstruiran i mislim da su sad to žičare koje su spremne za jednu dužu upotrebu redovnu koja treba. Želja nam je da budemo spremni za skijašku sezonu od početka praznika školskih, znači negdje od 20.12. Ako i ne bude snijega, nešto dograđujemo i sustav za zasnježenje, jer je dobavljeno nešto opreme pred 2 godine, sada to dograđujemo, znači da omogućimo u ovom dijelu, donjem dijelu Radeševa, da imamo i sanjkalište i moguće učenje kroz ovu pokretnu traku koja se ovdje nalazi. Vratili smo u funkciju međustanicu koja dugo godina nije bila u funkciji, tako da bimo pokušali isto u ovom donjem dijelu imati skijanje ako nam vremenski uvjeti dopuste da proizvedemo umjetni snijeg. Na vrhu Radeševa isto jedna velika promjena, znači silazna rampa nova je kompletno napravljena gdje se sada puno ugodnije silazi i može sigurnije zaći. Promijenjene su upravljačke kućice, postavljena je kompletno nova sajla na žičari Radeševo, evo upletena je, završeni su radovi na svemu tome. Dakle, što se tiče nekakvog standarda žičare se nije bitno promijenilo u smislu brzine jer je to takva konstrukcija, ali što se tiče sigurnosti i što se tiče udobnosti, nadam se da će to biti pomak jer će ove stolice dobiti tapecirana sjedala. Pripremamo i jedan bike park za downhill biciklizam. Izradili smo i nekakve probne verzije kuka za vješanje bicikla na žičaru, znači ambicija je da će se moći sa biciklama ići do vrha Radeševa. Tu smo pripremili nekakvih 12 km downhill biciklističkih staza. Ovog trenutka je već u suradnji sa planinarskim društvom Kamenjak uređeno 23 km šetnica sa 6 vrhova gdje imate uredno je obilježeno sve, ima pečate, tako da svi planinari mogu to obilaziti. Dakle, što se tiče skijaša, svakako je najbitnija stvar da je napokon dovršena i potpuno uređena skijaška staza Radeševo 2. To je staza koja je napravljena po svim FIS standardima i uz pomoć Skijarskog saveza i tu nam je pomogao gospodin Reno Flajs koji je bio vrlo aktivan u konstruiranju same skijaške staze. Ona je dovršena, nažalost prošle zime nismo imali dovoljno snijega da se neko po njoj i proskija. Ona je, što se tiče FIS standarda, zadovoljava za slalomske utrke, a staza Radeševo 1 je dobila novu rasvjetu za noćno skijanje. Želja nam je sigurno ove sezone ponuditi 2 dana, za početak 2 dana noćnog skijanja, planiramo utorkom i petkom. Karte smo dosta razmišljali o tome po kojoj cijeni i kako. Činjenica je da se dosta investiralo u rekonstrukciju žičara. Mislim da smo i dalje još uvijek imamo jeftinije karte nego što su bile pred 4-5 godina kada je privatni koncesionar imao žičare, iako smo značajno investirali. Kratko smo, evo, zahvaljujući vama, već nam se ljudi javljaju
za predprodaju karata i trenutno su reakcije dosta pozitivne.